Za dva dana je proslava 29. godišnjice oslobođenja Jajca. Hrvatske snage su ga oslobodile u operaciji Maestral, koja je uslijedila nakon Oluje. Operacija je započela 8. i trajala je sve do 17. rujna 1995. godine. Kako završiti rat u Bosni i Hercegovini? Bosanske Srbe se morala dovesti za pregovarački stol, a to je omogućeno operacijom Maestral, koja se strpljivo izvodila u tri faze. Jer ovo zaista više nije građanski rat, ovo je rat agresije. A s druge strane, mi nikad nismo ni prihvatili razbijanje Jugoslavije, mi se smatramo dijelom Jugoslavije. No realnost na terenu, međunarodnim odnosima i pravu je bila potpuno drugačija. Nakon Splitskog sporazuma stvorili su se preduvjeti za zajedničko djelovanje hrvatskih i bošnjačkih snaga. Oslobođene je oko 2500 četvornih kilometara uz veća mjesta Šipovo, Jajce i Drvar, te važni prijevoj Mlinište i Oštrelj. Na tim terenima je kamerom događaje bilježio i HRT-o snimatelj Petar Malbaša. Spašavati civile i bošnjake, oslobađati njihov teritorij, jeli, prikupljati srpske vojnike koje biže od armije BiH, a to je sve prošao hrvatski vojnik, i oslobađati teritorij u drugoj zemlji, nakon Splitskog tog sporazuma. Ja. U manje od 10 dana trajanja operacije poginula su 74 branitelja hrvatskih snaga, dok je 226 ranjenih. Jedan od zapovjednika oslobađanja Jajca je general Sopta. Izvršila je zadatu zadaću, ovladala gradom Šipovo i oslobadila grad Jajce, ovladala je dominantnim objektima i stavili stanje pod kontrolu. Prijava podnio zapovjednik druge gardijske brigade, brigadir Stanko Sopta. Rekao bih presudno, ne samo u ovoj operaciji, bile su te borbene skupine koje sam malo prije spomenuo, koje su bile tako strukturirane da su bile sposobne voditi protoklopnu vodu pješački boj na bliskim udaljenosti. Ta smjelost, odvažnost, inicijativa tih, hrabrost i odlučnost tih momaka bila je presudna za dobijanje bitaka, za dobijanje bitke u ovoj operaciji i svim operacijama tijekom Domovinskog rata. Maestral je jedna od najopsežnijih i najvažnijih operacija hrvatske vojske, a manje je poznato kako je prvotno zamišljen puno manji dio teritorija. Znači, cilj je bio odbaciti riješ Kuprešku visoravan i uzeti preboj Mliništa. I onda je poslije krenuo na krilima. Druga i treća etapa Maestrala su zapravo nisu planirani. One su slijed zbivanja koji se dogodio na terenu. Ne smije se zaboraviti njezin značaj za samu opstojnost države BiH. Da, ne treba zaboraviti da je nakon Maestrala ipak Hrvatska morala spašavati Bošnjake u zapadnoj Bosni, pa je izvela operaciju Južni potez kojem je zauzeto područje općine Mrkonjić-Krat. Zauzeti su svi dominantni objekti, odnosno na neprijatelje, i stvoreni preduvjeti za nastavak napada i djelovanja kako bi oslobodili preostale okupirane prostore koji su bili u sastavu velikosrpskog projekta okupirani. Dakle, ono što je prethodilo ovoj operaciji, prethodilo su operacije kojima su oslobođen Kupres, Glamoč, Grahovo, Knin i Šipovo. Budno oko međunarodne zajednice je vagalo do koje linije vojne snage mogu djelovati, jer se smatralo da bi ulazak u Banja Luku grozio buduće pregovore. No ono najvažnije je postignuto, povratak protjeranih na svoje ognjišta i ubrzo kraj rata.